U susret predstojećim predsjedničkim izborima, kao što je to već i običaj, hrvatska javnost doslovce je poplavljena brojnim istraživanjima javnog mnijenja, anketama i predviđanjima izbornih rezultata, od kojih su se mnoga do sada pokazala apsolutno nepouzdanima. Vjerodostojnost samih anketa koje su se radile u proteklih par godina, možemo ih ocijeniti da su bili totalni promašaj. U principu, njihovi rezultati daju nam za pravo da postavimo pitanje za koga rade, šta rade i ko to sve plaća i financira. Politolog Robert Bosak surađuje s agencijom 2x1 komunikacije, jednom od rijetkih koja u dosadašnjim istraživanjima javnog mnijenja u Hrvatskoj nije imala velika odstupanja. Čak što više, njihova su se predizborna istraživanja pokazala najpouzdanijima. Uzet ćemo samo primjer zadnjih izbora u gradu Sisku, u stvari u županiji, gdje su određene agencije gospodinu Žiniću bile davali manje od 30%, dok su gospodinu Vidoviću bili davali 45 ili 6%. Dogodilo se suprotno od toga, to jest dogodilo se da je gospodin Žinić u prvom krugu dobio 48%, a da su sve agencije koje su radile istraživanje bili na području grada, to je županije Sisačko-moslavačke, fulale za 30%. Osim u Sisku, 2x1 komunikacije doslovce su pogodile rezultate izbora u Vukovaru i Zagrebu, ali i one za Europski parlament. Za predstojeće predsjedničke izbore, znači već 3 mjeseca i više radi se totalna manipulacija sa izbornim rezultatima i nažalost tu su se uključile apsolutno sve državne institucije koje imaju ikakve veze sa medijima, bilo u portalima, bilo u pisanom mediju ili nažalost na Hrvatskoj televiziji. U objektivnost rada agencije Promocija Plus koja surađuje s Hrvatskom televizijom mnogi sumnjaju, a nepouzdanima su se pokazala istraživanja na RTL televiziji te nekim portalima i dnevnim listovima. Na Hrvatskoj televiziji čak se sumnja u određeni oblik korupcije jer je članovima nadzornog odbora uskraćena potpuna informacija o tome na koji način je agencija Agana Begića dobila poslove. Problem dugogodišnji u Hrvatskoj je znači ne profesionalno izvještavanje i medija koji koriste takve agencije i koje kroz određeno vrijeme pokušavaju izmanipulirati javnost. Agencija 2x1 komunikacije provela je za Bujicu reprezentativno istraživanje na 2000 ispitanika za razdoblje od 15. do 30. listopada. Da su sutra parlamentarni izbori, HDZ bi uvjerljivo pobjedio sa 36,6%. Slijedi ga SDP s 15,3% i ORAH Mirele Holi sa 6,4%, HSS dobiva 3,2%, Nezavisna lista Milana Bandića 2,7%, a Hrvatska Zora 2,3%. HSP dr. Ante Starčević osvaja 2,15% glasova, dok ostale stranke ostaju ispod 2% potpore građana. Naša anketa pokazuje da HDZ sam u ovom trenutku sada ima na državnom nivou sigurno između 34 i 36%. HDZ-ova domoljubna koalicija u istom je razdoblju 2014. narasla na čak 44,9% potpore birača, dok Kukuriku savez dobiva tek 20,6%. I onda se tu sad događa da se stvara virtualna anketa, to jest gdje se ubacuje recimo Jan Orah koji po našim anketama ne može preći 5%. Građani Hrvatske Milanovićevu vladu koja je naše gospodarstvo dovela na posljednje mjesto u Europskoj uniji više ne ocjenjuju pozitivnom ocjenom. Vlada dobiva ocjenu 1,3, a o Zoranu Milanoviću pozitivno mišljenje ima tek 7,3% građana Hrvatske. S druge strane, šefa oporbe Tomislava Karamarka pozitivno ocjenjuje 26,9% Hrvata. U svim našim istraživanjima dolazimo do toga da premijer Milanović ima znači maksimalno 7 do 8% popularnost, dok gospodin Karamarko ima recimo popularnost od 1 ili 2% po njihovim anketama. Po našim anketama je to 3 puta više. Najzanimljivije je svakako istraživanje rejtinga predsjedničkih kandidata. 2x1 komunikacije objavljuju da Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednička kandidatkinja HDZ-a i partnera, u ovome trenutku uživa potporu 43,9% građana Hrvatske. Ivo Josipović, kandidat ljevice i aktualni šef države, pao je na 40,1%. Slijedi ga Milan Kujundžić 4,8% i Anto Đapić s 1,1% potencijalnih glasova. Sad je trend toga da u više od 80% gradova koje predsjednik Josipović dobio u prvom krugu,
ima prednost gospođe Kolinda. Zanimljivo je istraživanje popularnosti predsjedničkih kandidata po županijama, iz kojeg je vidljiv posve novi trend. Ivo Josipović gubi, a Kolinda Grabar-Kitarović pobjeđuje, zbog čega je karta Hrvatske sve manje crvena i gotovo posve obojena u plavo. Gospodin Josipović je u prvom krugu prošlih predsjedničkih izbora pobjedio praktički u 20 županija. Znači nije dobio jedino u Ličko-senjskoj županiji. Rezultati naših anketa sada govore da gospođa Kolinda ima prednost u 13 županija. U 5 županija ima prednost gospodin Josipović, dok su 3 županije neodređene, to jest vodit će se velika borba za prevlast u glasovima.